Susret predstavnika pet kantonalnih MUP-ova bila je prigoda da se progovori o značaju policijskih struktura u očuvanju ustavnopravnog poretka svake države, zaštiti sigurnosti, života i imovine njenih građana, ali i manjku ljudskih resursa, materijalno-tehničkih sredstava pa i zakonsko-pravne regulative. Mogu reći da smo u zadnjih godinu dana uputili na školovanje 120 djelatnika, a opet da imamo odliv istog tolikog broja u mirovinu. Da smo od zadnjeg dana policije do danas za radove, robu i usluge proveli vrijednosti javnih nabavka negdje oko 1.300.000 maraka. Iz razloga političkih prijepora kroz prošlo vrijeme mi nismo imali prijem novih kadeta policajaca, mlađih inspektora neko duže vrijeme. Tako da smo doista u jednom velikom deficitu policijskih službenika. Nama danas nedostaje preko 300 ljudi. Trenutni deficit granične policije je 600 policijskih djelatnika, s tim što treba posebno naznačiti u mirovinu će da ode još oko 270 policijskih djelatnika, pa možemo reći da bi taj se možda deficit u sljedećoj godini povećao na 900 policijskih djelatnika. Ali ukupno gledano, bez obzira na te sve nedostatke, slabosti, mislim da se dobro nosimo sa svim sigurnosnim izazovima, sa svim oblicima kriminalitetima i kažem da je stanje sigurnosti zadovoljavajuće. Bila je to prigoda da se prisjeti svih onih koji su u obrani domovine dali ono najvrijednije. Imamo negdje oko 150 poginulih. Mogu vam s pravom reći da samo u središnjoj Bosni 71 je policajac dao živote za ovo što mi danas imamo. I to samo unutar hrvatske komponente. Stoga i posebna poruka sa skupa u Livnu. Da unutar Bosne i Hercegovine i unutar svakog naroda u Bosni i Hercegovini u naše političke odnose uvedemo što više i unesemo što više znanja, a što manje ega. Jer mala pamet, veliki ego neće nas odvesti negdje.